Premijer, dobro veče, dobrodošli u Dnevnik HRT-a. Dobro veče, lijepi pozdrav. Čuli smo već u prvom dijelu Dnevnika, porezna reforma, velika reforma na prvoj sjednici vlade. Mijenjat će se 15 zakona. Što to znači za građane? Mislite li da će živjeti bolje i da će trošiti više? Namjera nove hrvatske vlade je bila najprije da počnemo već prvog dana naše prve sjednice sa jednim konkretnim potezom, a to je cjelovita porezna reforma. Naglašavam taj aspekt cjelovitosti, to je upravo ono što smo tijekom izborne kampanje i prigodom predstavljanja našeg izbornog programa govorili, a to je da nije dobro za naš porezni sustav, niti za građane, niti za poduzetnike, ni sve porezne obveznike, ani za one koji administriraju porezni sustav, raditi parcijalne reforme i to u vrlo frekventnom razdoblju. U ovom trenutku Ministarstvo financija na čelu sa gospodinom Marićem pripremilo je niz novih zakona i nekoliko izmjena postojećih zakona. Prije svega su tu za građane relevantni i porez na dohodak, porez na dobit, promjene u sustavu poreza na dodanu vrijednost, općeg poreznog zakona, niz drugih aspekata koji se odnose na dva cilja. Temeljni cilj je rasteretiti poduzetnike i drugi je građanima omogućiti viši dohodak i naravno sve to skupa treba pridonijeti stabilnosti i održivosti državnog proračuna, javnih financija i gospodarskom rastu. Spomenuli ste rasteretiti poduzetnike, dakle porezna dobit sa sadašnjih 20 za male tvrtke ide na 12%. Očekujete li da će investitori napokon ulagati? Pa sigurno da je namjera poboljšati poslovnu klimu, dakle ukupno ozračje u Hrvatskoj. Vidjeli ste da po nizu međunarodnih organizacija, agencija koje se bave ocjenom konkurentnosti i ukupnog pravnog poreznog okvira, Hrvatska u posljednjih godina ponekad ostvaruje napredak, nekad ima tu i kritika. Mislimo da je upravo ovim pristupom, dakle snižavanje poreza na dobit, jedna od onih točaka koja može privući dodatna ulaganja, a naravno da mikro, mali, srednji poduzetnici, poljoprivrednici će imati koristi od toga ako se stopa sa aktualnih 20 spusti na 12, za ostali ide na 18, prema tome to je ipak jedna mjera prema svima. Prva sjednica vlade je iza vas, tjedan dana je prošlo otkako ste ušli u Banske dvore. Jeste li zadovoljni brzinom kojim se sve to odvija? Pa sve se odvija prilično brzo, moram priznati. Vrlo je intenzivan rad nakon izbora, pa i uoči izbora. Evo sada mislim da smo pokazali da smo jednim smirenim pristupom, kvalitetnim dogovorom s Mostom uz potporu nacionalnih manjina, drugih stranaka u Hrvatskom saboru sa 91 zastupnikom koji je glasao za povjerenje novoj hrvatskoj vladi, stvorili preduvjete da možemo program kojeg sam predstavio prošlog tjedna u Hrvatskom saboru sada dodatno detaljno elaborirati i to na način da uključimo sve stručne službe u brojnim ministarstvima i da se onda upravo ovakvim potezima kao što je cjelovita porezna reforma krene i u izradu novog državnog proračuna i sve ostale aktivnosti na razini resora. Mislim da su ministri iz izvješća koje sam dobio i prije dva dana i danas zaista angažirani, da su napravili dobru primopredaju, upoznali se sa stanjem u svojim resorima i očekujem vrlo aktivan rad u sljedećim mjesecima, a nadam se i sljedeće 4 godine. Kako ocjenjujete suradnju s Mostom? Sve u redu, s obzirom na izjavu Bože Petrova da su dogovor postigli, da on drži do riječi, a ne bude li HDZ poštovao dogovoreno, Most može i u oporbu. Pa mislim da smo stvorili povjerenje. Dakle, ja još jednom ponavljam, gospodin Petrov i ja se nismo poznavali dobro praktički do nakon izbora. Susreli smo se nekoliko puta, evo prvi put u Hrvatskom saboru. To je indikativno na Danu državnosti prije nekoliko mjeseci. U ovim tjednima koji su iza nas, mislim da smo postavili našu suradnju između HDZ-a i Mosta na vrlo zdrave temelje. Sve je transparentno, sve ono što smo dogovorili smo zajedno ispunili. Jučerašnji moj dolazak u Hrvatski sabor, gdje sam po prvi puta uveo jednu novu praksu, dakle odmah nakon sjednice Europskog vijeća, želio sam iz poštovanja prema saborskim zastupnicima, političkim strankama i hrvatskoj javnosti prenijeti prvo ono što sam ja izlagao na Europskom vijeću, drugo ukupne dojmove, tako da se cijelo društvo zaista uključi u europski proces, jer je bitno da smo svi zajedno u cijelosti informirani. Ta vrsta djelovanja će biti jedan od načina kako da senzibiliziramo hrvatsku javnost za europski globalni kontekst, jer to je odgovornost hrvatske vlade. Jučer se pojavio jedan problem, u početku nesporazum. Što će biti sa Sisačkom rafinerijom? Iako INA demantira gašenje, među radnicima je zavladala panika. Što ako se zaista ugasi rafinerija?
Pa ja sam jučer nakon niza informacija koje proteklih dana čitamo u javnosti, pa i nakon određenih izjava koje su to unijele nemir i među zaposlenike, a općenito u hrvatsku javnost, želio primiriti situaciju, ponovio moje temeljno stajalište da INA strateška hrvatska naftna kompanija važna je za našu energetsku sigurnost, važna je za ukupno hrvatsko gospodarstvo. Imamo, dakle, specifičan odnos između INA i MOL-a, interese hrvatske države. Ja ću ih vrlo kvalitetno štititi, nastojati da se svi nesporazumi koji postoje u funkcioniranju riješe. Postoje arbitražni procesi, mi idemo do kraja s njima, dakle tu nema nikakvih dilema. Kada je riječ o ispunjavanju obveza iz međudioničarskog ugovora, a one se odnose prije svega na modernizaciju rafinerija i u Sisku i u Rijeci, na tome ćemo inzistirati. Zato sam odmah nazvao gospodina Aldota i dogovorili smo idući tjedan da se upravo ovdje u Vladi održi jedan susret kako bismo nastojali se prije svega temeljito informirati o planovima uprave INA-e, a nakon toga i riješiti potencijalne probleme. Goran Marić dobio je 20. ministarstvo, ministarstvo državne imovine. Što će biti u tom ministarstvu? Kako će ono funkcionirati? Pa mi smo i za vrijeme izborne kampanje, a osobito sada nakon izbora i nakon što sam se temeljito informirao sa izvješćem o radu vlade bivšeg premijera Oreškovića, vidio sam da je jedan od njegova tri temeljna prioriteta bilo kvalitetnije upravljanje državnom imovinom. Znamo u proteklih 25 godina da smo upravo u tom segmentu imali i uspjeha i neuspjeha, da imamo puno neiskorištenog potencijala. Ministar Marić sa svojim iskustvom i čovjeka koji je i ekonomist i dobro razumije financije, kvalitetno poznaje stanje u Hrvatskoj, mislim da ima pravi senzibilitet za racionalno upravljanje državnom imovinom. Rekao sam i danas na otvaranju sjednice vlade da postoji distinkcija između načelnog pristupa privatizacije, onoga što su strateški državni interesi, ono što je najvažnije je transparentnost i učinkovito korištenje svih onih potencijala koje nam imovina može dati glede proračuna i glede gospodarskog razvoja. Dakle, neće biti nikakvih problema što državni ured pretvarate u ministarstvo? Pa gledajte, taj ured već danas ima preko 130-140 ljudi, koliko se meni čini. Dakle, ne povećava se broj tijela državne uprave. Mi samo transformiramo jedno tijelo koje već postoji i koje u niz navrata do sada mijenjalo i svoje ime i svoju strukturu. Mislim da je ovo najbolji način. Na taj način će ministar direktno na vladi, a on će usput, bude rečeno, voditi i koordinaciju za upravljanje državnom imovinom u suradnji sa drugim resornim ministarstvima, moći davati pravi ton i mislim da ćemo donositi transparentne, informirane i dobro pripremljene odluke. Ima li razmimoilaženje u gospodarskoj i financijskoj politici između Gorana Marića i Martine Dalić? Takav se dojam stekao u javnosti? Pa ne, mislim da se sada traže nekakve slabe točke, nekakvi mekani jastuci koji bi mogli biti potencijalna opasnost. Vlada je vrlo homogena, stabilna. Imamo jedan kvalitetan miks i predstavnika Mosta i HDZ-a i nekoliko ljudi koji su ranije obnašali važne dužnosti u izvršnoj zakonodavnoj vlasti. Imat ćemo jednu jedinstvenu politiku, imamo vrlo snažan ekonomski tim i ja puno očekujem od mojih kolega da zajedničkim radom pridonesu onome što je prije svega usmjereno na gospodarski rast, razvoj, nova radna mjesta i naravno ostvarivanje ciljeva iz našega programa vlade. Na ovaj razgovor došli ste izravno iz Maribora gdje je bio cijeli državni vrh. Bili ste na pokopu poratnih žrtava Hude jame, žrtava totalitarnih i komunističkih zločina. Većinom su tamo stradali Hrvati. Je li sazrelo vrijeme za suočavanje s prošlošću? Mislim da je. To je bila jedna od bitnih političkih poruka koju sam danas uputio pri svom prvom obraćanju kao predsjednik vlade, mojim kolegicama i kolegama. Mi smo u situaciji da se brojne informacije koje se nisu znale i nisu bile javnosti poznate do 89. 90. godine, sada praktički gotovo 70 i nešto godina nakon kraja Drugog svjetskog rata otkrivaju. U Sloveniji je jako puno stratišta, jako puno je mjesta koja su identificirana gdje su nebrojene žrtve nakon 45. Dakle, to su zločini komunističkog režima. Ono što sam danas rekao da se mi kao društvo moramo suočiti sa zločinima svih totalitarnih sustava. Tome želimo pristupiti sustavno i institucionalno i pravno i sa jednom distancom pomoći prije svega utvrđivanju istine, a bez istine nema prave pomirbe u društvu. Ja sam u Europskom parlamentu bio potpredsjednik skupine koja se bavila pomirbom europske povijesti i zbog toga želim dati
dati doprinos sada da na jedan zreo način pristupimo i u suradnji sa drugim državama rješavanju tog problema koji opterećuje odnose u društvu i pridonosi podjelama. Vrlo kratko, trebali možda otvoriti državne arhive kao što je to učinila Slovenija? Pa mislim da i to može biti jedan veliki doprinos da se učini korak dalje i to sam danas spomenuo u svom govoru. Na taj način bi znanstvenici i istraživači mogli pomoći da se zaista utvrdi istina i da malo okrenemo i te tamne stranice hrvatske povijesti. I za kraj, sutra idete na službeni put u posjet Bosni i Hercegovini. Naglašavali ste uvijek da ćete da je to strateški interes zaštititi Hrvate u BiH. S kojim mogućim rješenjima odlazite u Sarajevo? Što možete i kako možete pomoći Hrvatima u Bosni i Hercegovini? Pa evo, to je još jedno ispunjavanje obećanja iz izborne kampanje. Ja sam jasno kazao da će Bosna i Hercegovina biti vanjsko-politički prioritet broj jedan za vladu Republike Hrvatske. Susrešću se i sa gospodinom Zvizdićem, sa članovima predsjedništva, sa nizom drugih sugovornika i u parlamentu, sa vjerskim velikodostojnicima. Posjetit ćemo i Kiseljak i Mostar. Važno je uputiti dvije poruke. Jedan, da će Hrvatska pomoći Bosni i Hercegovini prije svega da kvalitetno funkcionira kao država. Drugo je da joj pomognemo na putu prema Europskoj uniji. Na tom tragu smo radili sve ove godine i kroz hrvatsku diplomaciju, rad vlade, predsjednice, nas u Europskom parlamentu. Omogućili smo praktički podnošenje zahtjeva za članstvo 15. veljače, kada je to napravio tadašnji predsjedatelj predsjedništva dr. Čović. I ono što je najvažnije, voditi računa o ravnopravnosti Hrvata kao najmalobrojnijeg nakon recentnog popisa konstitutivnog naroda, da njihova prava u budućim planovima, razmatranjima eventualnog novog ustavnog uređenja zemlje budu na najbolji mogući način zaštićena. Gospodine Plenkoviću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Mirjana, vraćamo se ponovno u studio.